onima koji su već posjetili vaš web ili web vašeg klijenta, taj brand je već poznat i onda te oglase puno bolje uočavaju. Znate da web stranice imaju posjetitelje određenog profila, imaju svoju ciljanu publiku, tako da dok ih ciljamo standardnim kampanjama, jedan dio budžeta pogodi korisnike tog profila, što možete vidjeti ovdje, a jedan dio se rasprši na druge korisnike koji nisu zainteresirani za ponudu. Sa remarketing kampanjom oglase prikazujemo samo onima koji su već pokazali interes za ponudu na tom webu. Ali tu onda imamo problem što je s onima koji su bili na webu sa nekom drugom namjerom, koja na primjer nije rezervacija smještaja, kupnja usluge ili nešto treće. Za takve posjetitelje trebamo isključiti ih iz remarketing liste ljudi kojima plasiramo oglase. Zato nam je jako bitno da segmentiramo posjetitelje. Sad, kako to radimo? Pa trebamo napraviti neke razumne pretpostavke ponašanja posjetitelja weba, kolika je vjerojatnost konverzije prema tom ponašanju. Posjetitelji će doći na web sa određenom namjerom. Koje su namjere tih posjetitelja? Kako one utječu na ispunjavanje poslovnog modela klijenta? Morate znati koji su ciljevi vašeg klijenta uopće. U pravilu što je više sadržaja na webu, posjetitelji imaju više izbora i tako ih možemo lakše segmentirati. Evo, kroz par primjera ovdje imamo web shop za kozmetiku i sada ovi posjetitelji koji su išli gledati odnose sa investitorima ili vijesti i medijski sadržaj, oni vjerojatno nisu kupci, nema potrebe da ih uključujemo u remarketing liste, zato što nije visoka vjerojatnost konverzije, vjerojatno neće ništa kupiti. Ovo je primjer thank you page-a. Vidimo da je ovaj korisnik kupio auto osiguranje. To znači da te korisnike možemo isključiti iz kampanje do iduće godine, jer će mu tek onda opet trebati ta usluga, u narednih godinu dana on je neće kupiti, nema potrebe za njom. Ovo je treći primjer weba. Znači tu vidimo korisnik koji ide na ovaj button rezerviraj ili pošalji upit, on je već istražio tržište, spreman je za kupnju. Ako slučajno ne izvrši rezervaciju odmah ili pošalje upit, onda bi ga svakako ubrzo trebali remarketingom vratiti na web prije nego bukira smještaj kod konkurencije. Dakle, to je naš target, ovi ovdje posjetitelji, i na njih moramo intenzivno oglašavati remarketingom prije nego nam odu negdje drugdje. Ovdje isto još jedan primjer weba, ovo je web shop, također je visoki nivo istraživanja tržišta. Ovog posjetitelja, recimo koji ide na detalje o proizvodu, njega zanima nešto više o tome, dakle velika je vjerojatnost da će ga i kupiti, ako ćemo ga mi podsjetiti da se vrati. Znači svi oni koji su nam tu gledali nešto više detalja su naš target, zato što je vrlo visoka vjerojatnost da će ostvariti kupnju. Ovo je primjer još jednog web shopa, ovdje je riječ o bijeloj tehnici. Tu možemo segmentirati posjetitelje ovisno o nekoj njihovoj preferenciji. Evo na primjer onima koji gledaju proizvode po brendu, na primjer uzeli su brand Bosch, njima ćemo komunicirati Bosch proizvode kroz oglase. A oni posjetiteljima koji su tu odlučili filtrirati asortiman po cijeni, možemo komunicirati u oglasima aktualne akcije i popuste. Imamo još jedan primjer, ovo je primjer bankarskog weba i ovog posjetitelja koji je išao ovdje na link potražite nas, on traži poslovnice banke. Dakle, on želi fizički doći u banku, zainteresiran je za offline kupnju. Ako mi imamo cilj nekakve kampanje prikupiti kontakte korisnika kroz web, onda nam ovi posjetitelji nisu interesantni. Mala je vjerojatnost konverzije da će oni ostaviti svoje podatke online zato što žele ići fizički u poslovnicu. Njih možemo slobodno isključiti. To su neke osnove, a sad bi išli malo na tehnički dio kako uopće postaviti remarketing liste za Google, Facebook i YouTube. Krenut ćemo sa Googleom koji je dosta opsežan. Google AdWords ima dvije opcije za setup. Kroz sam AdWords ili kroz Analytics koji je povezan sa AdWords accountom. Za
Prva opcija, postavljanje AdWords remarketinga kroz AdWords. Za to prvo trebamo generirati remarketing kod u AdWords sučelju. To se može napraviti ovdje u ovaj Shared Library, Audiences, i ako nemate još postavljen, idete na ovu tipku Setup Remarketing. Tu vam se generira kod koji postavite kroz sve web stranice weba. Opcije koje dobijete remarketing lista ovim postavljanjem sve se temelje na URL-u tog weba, dakle možemo kreirati liste kojima skupljamo samo posjetitelje određene podstranice, oni koji nisu posjetili neku podstranicu, bilo koju kombinaciju tih kriterija. Ima i opcija kreiranja posjetitelja koji su bili na webu samo u određenom periodu, znači ovdje unutar određenih datuma, ako vam je to interesantno. Ako su postavili i conversion tag na web, onda možemo kreirati i listu koja skuplja samo te posjetitelje koji su ostvarili određenu konverziju koju imamo zadanu. Evo, na primjer, ako 20 dana nakon što smo postavili remarketing tag odlučimo kreirati novu listu, ona nam ne mora krenuti od nule skupljati, jer taj AdWords remarketing tag može povući posjetitelje unazad 30 dana. Znači, možemo imati taj Google tag počinje pamtiti posjetitelje od kad se postavi na web. Znači, na toj novoj listi ćemo već imati određeni broj posjetitelja koji odgovaraju tim zadanim kriterijima unutar zadnjih 20 dana od kad je postavljen kod na web. Na kraju, ovo ovdje, membership duration, određujemo koliko dugo želimo da se taj posjetitelj pamti na remarketing listi, ako u međuvremenu opet ne posjeti web i ispuni uvjet za uvrštavanje na listu. Neko defaultno trajanje je 30 dana i to možemo prilagoditi prema nekom očekivanom vremenu donošenja odluke korisnika. Evo, na primjer, mi za turizam uzimamo neki prosjek donošenja odluke od okvirno 45 dana. Maksimalno moguće trajanje ovog cookie na listi je 540 dana, dakle godinu i pol, i to vam je sasvim dovoljno. Druga opcija je da postavite remarketing za AdWords kroz Analytics. Tu imamo puno više opcija. Analytics tag vam je već postavljen kroz cijeli web i imamo sve ove osnovne opcije za kreiranje lista što smo imali u AdWordsu, plus još ovu dodatnu segmentaciju posjetitelja kroz koju zapravo možemo targetirati što god nam je potrebno. Jedini nedostatak kreiranja remarketing lista kroz Analytics je to što ove liste ne možemo koristiti za search remarketing, to je retargetiranje posjetitelja weba na oglasima na tražilici. Zato to možemo samo listima kreiranim u AdWordsu. U samom sučelju to vam izgleda ovako da birate po kojem kriteriju ćete kreirati listu. Ovaj zadnji dio po segmentima nudi vam najviše mogućnosti i tu stvarno možete ići u detalje. Ovo su neki od kriterija, opcija po kojima možete segmentirati u AdWordsu, znači to je po demografiji, po tehnologiji, ponašanju na webu, dakle da ne prolazimo sve sad u detalje. YouTube remarketing. Ovi oglasi za YouTube se rade kroz AdWords. Dakle, da bi mi mogli uopće kreirati remarketing liste za YouTube channel, YouTube kanal, prvo trebate povezati AdWords i taj YouTube channel. Remarketing liste onda možete kreirati za bilo koju akciju ili posjetu tom YouTube kanalu, znači ako je netko lajkao vaš video, dislajkao, šerao, komentirao što god, ako se subscribe-ao na channel. Možete uključiti isto kao i u AdWordsu, možete uključiti korisnike iz zadnjih 30 dana, bez obzira od kada je YouTube kanal povezan sa AdWordsom. Te liste za YouTube se mogu koristiti u klasičnim AdWords kampanjama na tom accountu i možete koristiti i obrnuto, dakle listu koju ste kreirali u AdWordsu možete koristiti za YouTube kampanju. Još nam je ostao Facebook remarketing. Za setup ovih lista na Facebooku koristimo custom audience. 3 su tipa custom audience-a, to su posjetitelji weba, korisnici mobilne aplikacije ili email liste, na primjer ako imate neku newsletter bazu. I sad ako radimo remarketing posjetitelja weba, što nam je ovdje fokus u webinaru,
Prvo trebate generirati remarketing pixel unutar Facebook akaunta na kojem ćete raditi kampanje. Taj pixel, kao i ove remarketing tagove, postavljate na cijeli web. Segmentiranje posjetitelja radite po URL-u, kako nam je isto bilo u AdWordsu, i sve te kriterije možete i kombinirati. Isto zadajete koliko dugo želite da se posjetitelj zadrži na listi ovdje. Kod postavljanja kampanja, velika prednost je što i ovu Facebook remarketing listu možete još dodatno filtrirati, ovisi o tome ko vam je target. Tako recimo imate listu posjetitelja weba, ali vaš target su samo žene koje su mlađe od 35 godina koji su posjetile taj određeni dio weba. Dakle, možete ići baš vrlo usko u taj target. Ovaj custom audience je najnoviji oblik custom audience-a u Facebooku i prije je to bilo moguće samo kroz alate poput ovog AdRolla ili Perfect Audience-a koji su uzimali svoju proviziju. Sad možete raditi direktno kroz Facebook, što vam je skroz super. Došli smo pred sam kraj. Ovdje su samo neki primjeri što iz naše prakse, da vidite kako mi to radimo. U prvom primjeru smo uzeli klijenta koji pruža financijske usluge. Tip kampanje koje smo radili, to su bili Google AdWords oglasi na tražilici i na displeju, znači imali smo tekstualne i slikovne oglase. I na Facebooku smo radili link dark postove i right side ads, znači obične ads sa desne strane. Išli smo dosta široko sa svime. Cilj kampanje nam je bio da prikupimo što više kontakata putem kontakt forme koja se nalazila na landing stranici koju smo imali. Ono što smo mi odlučili je da prikupljamo u remarketing listama posjetitelje dijelova web stranice na kojima su bili detalji te ponude koje smo oglašavali, a isključili smo one koji su već ispunili kontakt formu. U Facebooku smo još dodatno suzili taj audience sa godinama, sa spolom i slično, treba se uvijek testirati. I ovdje možete vidjeti rezultate, kako je to izgledalo. Znači ovo je screenshot iz Analyticsa i vidite ovdje gornje je Facebook rezultati, a nešto niže su Google kampanja rezultati. Preko Facebooka smo imali strašnu stopu konverzije koja je zaista odskakala od svih ostalih kampanja. Znači, stvarno je dosta viša i tu smo imali onda jako veliku i količinu konverzije jer smo zaista skupili visok broj posjetitelja koji smo mogli lijepo targetirati. Kroz Google kampanju, ovo je, obzirom da je to išlo na display, ovo su rezultati za display dio, ne za search remarketing. Ako pogledamo u usporedbi sa display kampanjom sa standardnim targetom koji je bio malo preko interesa, malo preko ključnih riječi, onda također vidimo koliko je jača ova stopa konverzije. Na drugom primjeru imamo klijenta koji nudi turistički smještaj. Tu smo išli s ovom kampanjom, radili smo link dark postove na newsfeedu preko Facebooka. Naš cilj je naravno bio da korisnici bukiraju smještaj. Odlučili smo segmentirati posjetitelje kroz cijeli web po destinaciji, po vrsti smještaja i tako segmentirane nuditi im onda zasebnim oglasima ponude za ciljanu destinaciju i za ciljanu vrstu smještaja. Tako smo, na primjer, one posjetitelji koji su gledali ponude vezane za Poreč, targetirali oglasima za Poreč, a oni koji su gledali sve vezano za obiteljski smještaj, njih smo targetirali sa tim oglasima koji su vezani za smještaj. Svi linkovi su tagirani bili i sve smo pratili u Analyticsu. Ovdje na ovom prvom screenshotu možete vidjeti kako je bio odličan traffic quality, znači stvarno solidan bounce rate i zadržavanje na webu. Ovo su sasvim u redu metrike, inače za prirodne posjete, pogotovo isplaćene display Facebook kampanje.
Na drugom screenshotu su prikazane asistirane konverzije. Po veličini booking revenue možemo vidjeti da su ove kampanje stvarno zaslužene za jako veliki broj transakcija, posredovale su u velikom broju direktnog bookinga. Facebook remarketing u manje slučajeva će biti zadnji kanal i izvor prometa putem kojeg je došlo do konverzije, ali itekako pomaže u podsjećanju korisnika da se vrati na web i da završe kupovinu, da odrade ovu rezervaciju do kraja i da konvertiraju kod tog potrošača prije nego odu kod konkurencije. Ovo je zadnji primjer. Klijent je iz branše za kozmetiku, za njih smo radili YouTube kampanju. Cilj nam je bio da postignemo što veći reach ciljane publike. Imali smo landing page na koji su ti oglasi vodili i retargetirali smo posjetitelje njihovog YouTube kanala koji je imao i više videa, osim samo tog jednog koji smo mi trebali promovirati, u kombinaciji sa posjetiteljima te web stranice i zadali smo određeni frequency cap tako da dobijemo što veći broj unique usera. Rezultati koje smo dobili su bili fantastični, znači ovo je bio neki opći target koji smo imali. View rate, znači stopa gledanosti tog videa je bio znatno veći kod remarketing kampanja i nismo imali neki veliki frequency cap, znači u prosjeku, ovdje mi se i ne vidi dobro, u prosjeku je bilo prikazano maksimalno 2 puta po unique vieweru, tako da smo imali, osim što smo skupili zaista impresivan broj pregleda videa po jako niskoj cijeni, smo dobili i jako veliki broj unique usera, dakle imali smo veliki reach, što je bio i cilj ove kampanje. Evo, ja bi se ovim završila, nadam se da vam je bilo poučno, što smo sve čuli. Pa da vidimo ako ste imali kakvih pitanja, slobodno.